čita cijene proizvoda, radi sendić od parizera. Šta očekujete da komentiram? Ja nisam građanin Srbije, nisam srpski-srbijanski birač i nisam ni kritičan, što da mislim. To je u Hrvatskoj nezamislivo. Dakle, Aleksandar Vučić je predsjednik države, dakle, nema nikakva izvršna ovdje. Ali očito ima politički utjecaj i neka radi, to je njegovo pravo. Ako građani to honoriraju, to nije zabranjeno, nije kažnjeno. Kao što